Šok! Procurile prepiske Aneli i žiki, za kog Asmin tvrdi da je Norin otac, sve je deo dogovora. Durđić ponovo javno urnisao bivšu i njenom navodnog ljubavnika. Asmin Duždić se u ponedjeljak u specijalnoj emisiji voditeljke Dušice Jakovljević suočio sa bivšom partnerkom Aneli Ahmić. Između ostalog, Asmin je naveo da mala Nora nije njegova čerka, kao i da ju je Aneli navodno dobila sa izvesnim Žikom Bačićem. Žika se tada oglasio za domaće medije i najavio tužbu Durđiću. Asmin se oglasio nakon njegove izjave, te naveo da mu i dalje nije jasno kako se Žika seća tačnog dana i datuma kada je upoznao Aneli. Asmin je objavio i Anelinu i Žikinu prepisku, te istakao da smatra da je njihov razgovor bio dogovor. U nastavku možete pročitati Žikinu prepisku na koju je Asmin reagovao.